Doğru, senin akabana. Da bi i tak na lotu, jedna mala zanimljivost i svijeta. Pozdrav svima, evo me, došao sam iš šetnice nedlje. Dvorac onaj snimio sam video, Gamberg ili Galenberg, jel? Srednjeg vijeka. U pitanju su tamo njemački plemići, ali dobro, nećemo tu duljiti, evo, čuli ste naslov videa. Evo nešto, što se tiče dobitka na lot, ja imam ošćaj, možda ću postavljati da one dok neki veliki iznos na lotu, kad ostalim onda šta ti vrijedi. Šala mala, evo, to je jedna zanimljivost, sjetio sam se. A ima to možda više, 15-20 godina, tu negdje. Bila je jedna vijest, ne znam jeste vi čuli. U Americi jedan stari čovjek, možda neki 80 godina ima, odigrao lot u Americi. Veliki je bio u pitanju jackpot, milijuni, milijuni, milijuni dolara. Čovjek 80 godina je dobio. Amerika velika ih. Savezne države sve kad se skupe. Tako je dobitak na lotu velike igro i on to kaže 30-40 godina. I ja to dobio po stare dane. Pitali ga oni, pa jesu novinari. Šta ćete s tim novcem sad, velikim novcima, šta ćete? Pa kaže, po cijelim Sjedinjenim američkim državama, znači po svim saveznim državama izgradit ću javne WC. Kaže da svi P i S po mojoj sreći. Eto, dobro se sjećam te vijesti, baš čak. Čovjek rekao mi da to bilo nekim novinama koji će se svijetu poimati. Toliko, dragi gledatelji, pa recite vi nešto, kad je u pitanju dobitak na lotu i tako. U toj sreći, čudnoj sreći nekad, eto. Za tog didu je bila čudna sreća. Lijep pozdrav, lajkajte, komentirajte i pretplatite se na kanal, hvala.